A mi ćemo, dragi gledatelji, dalje kroz našu emisiju. Odlazimo u Viroviticu gdje nas čeka naša kolegica Ines Giba-Jambrišak sa svojim gostom. Poštovani gledatelji, dobar dan i mojim dragim kolegama u Vinkovačkom studiju. Eto nas iz Virovitice i to u ovom slučaju iz jednog jako interesantnog mjesta. Na zanimljivoj smo izložbi koju organizira Županijski centar 112. Riječ je o izložbi fotografija, a više o svemu reći će nam naš gost koji je ujedno idejni začetnik ove izložbe, a naravno i djelatnik Županijskog centra 112, to je Branko Novosel. Dobar vam dan, evo dobrodošli u Plavi info. Hvala vama što ste došli. I sad recite ono što sam najavio. Ovo je druga po redu izložba. Prva izložba je bila likovna izložba iz kloštarske palete, iz kloštra. To su bile skulpture i slike, a ove godine smo odlučili da bude jedna foto izložba, znači izložba fotografija, i odazvali su nam se na poziv Foto kino klub iz Đurđevca. Imamo 41 fotografiju, a isto toliko i autora. Evo, kad govorimo o Županijskom centru 112, onda moramo reći da zapravo povodom obilježavanja dana Županijskog centra 112 i jest ova izložba, to je bilo 11. veljače, je li tako? Pa nam sad recite, evo, vi ste dugogodišnji djelatnik. Ima li puno poziva upućenih? Pa ima, mada se malo smanjuje, ali ima dosta poziva. To su godišnje razine, gledamo to nekoliko tisuća. Dnevno imamo preko 70 poziva i to su pozivi, znači, kad su ljudi bolesni, kad se dogode prometne nesreće ili nekakve krađe ili traže nekakve upite, savjete, zlostavljanje pasa, na primjer, i tako. Znači, radi se po 12 sati, 12 sati dnevna i 12 sati noćna smjena i tako, dinamičan je posao. Pitala sam vas zato zovu li ljudi jer znam da surađujete s najmlađima, pa oni vrlo često posjećuju ovakve izložbe o kojoj trenutno govorimo i nekako osim što pogledaju ono što ste pripremili na izložbi, susreću se možda po prvi put s ovim brojem 112, pa onda me zanima ima li možda da slučajeva da netko zlorabi ovaj broj baš od tih najmlađih? Pa ima. Većinom nas zovu pa se smiju i tako, ali mi imamo mogućnost blokiranja broja, tako da nas mogu samo jednom zeznuti. Ali ima i lažnih dojava. Znači, imate dojava da gori požar ili negdje, pa mi je aktiviramo kompletno sav sustav, vatrogasce, policiju, ali nas ispostavi da je bila prevara. Ali dobro, takih je jako malo. Evo, to je zapravo broj na nivou Europske unije. Čini mi se da nekako smo trebali i mi vježbati tome da je to broj doista za hitne slučajeve i imali pomaka. Dakle, jesu li građani malo civiliziranije oko ovog? Jesu. Znači, kako godine prolaze od prvih dana, to je skoro 15 godina, sve je bolje i ljudi shvaćaju za čemu služi ovaj broj. A novost je od ove godine da dolazi jedan novi sustav, znači u sva vozila Europske unije uvodi se broj, hitan broj, znači kad nam se dogodi prometna nesreća, automatski iz vozila poziva se 112. Evo, naši gledatelji, kad nas dvoje ovo pričamo, mogu vidjeti u kadrovima i prostorije Županijskog centra 112 u Virovitici, a također i dijelove ove izložbe koje ćemo se mi evo vratiti u razgovoru. Vidi se da volite umjetnost. Čemu zapravo služi ovakva jedna izložba u Županijskom centru 112? Pa ideja je bila ovakva, jer zbilja 12 sati raditi u zatvorenom prostoru, radimo nas dvoje plus jedan vježbenik. Jednostavno, nakon godina i sati rada, dolazi do umora, do možda nekakvog nerviranja i tak. A ove slike ili sada fotografije jednostavno nas malo puste. Znači, svaki puta kada prođemo ovim hodnikom, pogledamo po koju fotografijicu, jednostavno se malo pustimo i osvježimo dan. Ili taj trenutak nakon što smo imali možda nekakvi poziv koji je zbija bio stresan. Na koji ste način odabrali ove fotografije? Vidim da zapravo dolaze iz Đurđevca, to je vrlo zanimljiva suradnja, evo i susjedne županije, kako je došlo do te suradnje? Pa ja sam član fotokino kluba u Đurđevcu, bavim se isto amaterskom fotografijom, a jednostavno zbog jednostavnosti, znači izložba je bila već otprilike pripremljena i bilo je puno jednostavnije surađivati sa Đurđevcom, jer je bilo sve skoro gotovo. A interesantno da među autorima fotografije imamo i profesionalne fotografe koji su isto čak zaposlenici u 112 Koprivnica. Nabrojite neke, možda ih poznajemo. Pa imamo majstore fotografije, to je Mato Zeman i Željko Car. To su poznati fotografi na nivou ne samo Hrvatske, nego i Europe. Po izložbama i nagrađivanosti. Znači, to su vrlo
kvalitetni autori i njihove su radovi ovdje. Na koji način ste odabrali radove i molim vas recite mi kako zapravo znamo da je neka fotografija umjetnička, jer danas uz dostupstvo tih novih tehnologija i pametnih telefona ja osobno imam osjećaj da svatko može napraviti neku prekrasnu fotografiju na svom mobitelu. Pa može, može. Ha, stvar je u trenutku, znači u trenutku i nekom unutarnjem doživljaju. Znači vi morate kad vidite nekakvi trenutak koji želite zabilježiti, morate znati što ćete s time ispričati. A ove fotografije su odabrane od samih članova, odnosno svaki autor je dao fotografiju. Pretpostavljaju da ako je čovjek dao svoju fotografiju, vjerojatno on njemu nešto vrijedi. Sada postoješ posebno nekakva komisija, to nije potrebno. Znači ako daš fotografiju koja tebi ne znači, udruga to prihvaća i priprema za izložbu. Ima li više ženskih ili muških članova u ovom klubu fotografa? Pa ima više muških, ali se prijavljuje i dosta ženskih sada sam članuje. Evo, kad kažete da ste vi član ove udruge, zanima me koje najčešće motive birate vi osobno, što vas nadahnjuje, što je vama onaj trenutak koji treba zabilježiti? Pa fotografije su, primjer ove izložene od autora, većinom su Podravina. Znači Podravina, predjeli Podravine, Kleti stare, vinogradi, jutra, tako da, a ja osobno imam fotografiju, to je malo ovak iz putovanja. Znači nije baš vezana za Podravino, ali je većinom su to pejzaži. Evo, vratimo se onda ovom vašem poslu koji, rekli ste, traje 12 sati, vrlo je stresan, rijetko kad dobijete neki lijepi poziv, kako bi vam neko ispričao neki prekrasan događaj iz svog života, jer nije niti namijenjen broj 112 za takve pozive. Pa onda, koliko je važno za vas, djelatnike, kako trošite svoje slobodno vrijeme? Što ostali djelatnici rade? Evo, vi se bavite umjetničkom fotografijom, a malo ćemo popričati i o slikarstvu, također je iza nas jedna takva izložba u istoj ovoj prostoriji, odnosno hodniku. Uh-huh. Čime se bave ostali djelatnici? Pa, koliko ovak sam upoznao, privatno bave se ribičijom. Znači, pecanjem se bave, neki se bave elektronikom, znači hobi elektronikom kod kuće, većinom pecanjem. Dobro, dakle, ribičije može smiriti čovjeka. Kažu da to nije za žene, jer kad je čovjek u ribolovu mora biti tiho, to je nama neizvedivo i nemoguće, ali u svakom slučaju imate li stresan posao, mislim da će ovo biti itekako dobri savjeti. A sad se vratimo onoj temi slikarstva i to, ako se ne varam, naivnog slikarstva. Kako je to točno i kakva je to bila izložba koja je sad već iza nas? To je bila izložba kloštranske palete iz kloštra, isto njihovih članova. To je bila izložba skulptura i slika, pa bilo je i naive, bilo je i mrtve prirode, u biti bilo je šarenih stvari, ali zaista lijepa izložba. Ona je bila smještena po svim prostorijama, ne samo u hodniku, i tako da ko je htio vidjeti cijelu izložbu mora je ulaziti u sve prostorije. Što je dozvoljeno ovako običnim građanima pa poput je. Nas? Za te dane je, za te dane je dozvoljeno. I evo idemo za kraj ovog našeg javljanja još samo reći kada i tko sve može pogledati ovu izložbu, jer bilo bi šteta nekako da je namijenjena samo za djelatnike Županijskog centra 112. Izložba je otvorena mjesec dana. Znači, otvorena je 11.2. i otvorena je do 11.3. Evo, ja se nadam da će naši gledatelji iz Virovitice doći u prostor Županijskog centra 112 i razgledati ovu izložbu. A što se tiče vas Vinkovaca, nadam se da je naša kamera itekako dobro zabilježila sve ovo što je vrijedno pogledati i evo što smo spomenuli. Hvala što ste bili s nama. Veliki pozdrav iz Virovitice. Hvala kolegama iz Virovitice na javljanju u našu emisiju.